Nalazimo se u Bujama, konkretno u Digitronskoj ulici 33A, u vinari Bastija. Ovaj posao smo 2021. pokrenuli supruga i ja. Nakon dugo godina bavljenja turizmom smo odlučili uložiti u neku poljoprivredu van grada. Vino nas je od uvijek zanimalo, pošto smo dosta putovali, obilazili smo i vinarije, tu uglavnom po Europi, i to nam se jako sviđalo, tako da smo tražili nekakvu priliku u Istri, konkretno baš u ovom tu kraju, pošto nam je taj kraj jako prirastao srcu. Uspjeli smo čak i naći taj vinograd koji se u to vrijeme prodavao, i kad smo ušli u taj vinograd, jednostavno smo ostali očarani sa položajima, sa pozicijom, i dok smo vidjeli još pogotovo ko nas okružuje, ko su nam susjedi, sve ovi glavni vinari ovog kraja, to je još bila jedna dobra potvrda da smo na pravom mjestu. Morali smo tu puno učiti, educirati se, i dobra stvar je što smo u cijeloj priči uzeli dobre ljude koji nam pomažu u cijelom tom procesu stvaranja vina. Znači, s nama je i Ireneo Celega koji je nama prodao vinograde, jel? On nam radi sve poslove u vinogradarstvu i tu nam jako puno pomaže oko cijele priče u vinogradu. A angažirali smo i vrhunskog enologa, jednog od najboljeg, Milana Budinskog, koji nam pomaže opet u podrumu da ta vina izađu na tržište onako kako smo ih mi zamislili. Cijeli proces oko stvaranja vina je izazovan. Svake godine krećete iz početka i ne znate šta vas čeka. Makar su vinogradi na istom mjestu, podrum je na istom mjestu, ali opet to ovisi i o vremenskim uvjetima i o puno nekakvih faktora. Izazovi su veliki i cijeli naš život se sad vrti oko toga u principu. Jel? Znači, dosta smo stvari koje smo prije radili u životu, od putovanja, od ne znam čega, promijenili. Sad smo uglavnom vezani 100% uz vino i sve se vrti oko toga. Vinarija Bastijan dobila ime po jednom od dva sveta zaštitnika Buja. To su Sveti Servul i Sveti Sebastijan. Kako lokalno stanovništvo priča dijalekt, i zovu ga San Bastijan, tako smo i mi izabrali da se, eto, poštujući tradiciju i kulturnu baštinu, naše vino zove Bastijan. Mi nismo klasični vinogradari ni vinari, i iz tog razloga smo zapravo imali privilegiju da neopterećeno krenemo u ovaj projekt. Evo, imamo sreće da zapravo naši vinogradi se nalaze na jednom od najboljih vinogradarskih položaja u Istri, i nije bez razloga nekad ovdje se radila bujska čuvena malvazija na istarskoj bijeloj zemlji, koja nam zapravo daje posebnu aromatiku, mineralnost našim vinima. Ono što je zapravo bitno je da izrazito poštujemo tu zemlju i pokušavamo na sve načine biti blagonakloni prema njoj, i zato smo se pokušali što više posvetiti organskom uzgoju. Na sve načine pokušavamo biti jednostavno u skladu s tom prirodom, i primijetili smo da što više mi dajemo njoj i što smo bolji, to ona nama daje bolje grožđe, i to se jednostavno osjeti u čaši, i naša vina, mislim da i pričaju tu priču teroara i da pričaju jednostavno taj naš trud i sve što u nju ulažemo. Zato nam je bilo posebno drago što smo već iz prve berbe, znači 21. napravili svježu malvaziju istarsku, koja je na najvećem natjecanju Svijet malvazija na Vinistri osvojila zlatnu medalju. Znači, to nam je bio stvarno veliki događaj u našem vinarskom početku i životu. Ali ono što je kruna cijelog uspjeha je ovogodišnja platina na Vinistri i šampionska titula. Znači, Bastijan Malvazija je najbolja svježa malvazija ove godine, i to nam je posebna čast. Ono što nas posebno veseli je da vidimo da su ljudi prepoznali naš trud, našu ljubav koju ulažemo u to vino. I najveće nam je zadovoljstvo kada vidimo da i naši prijatelji i obitelj uživaju uz naše vino, ali i neki nepoznati ljudi, kada vidimo da njihove velike ili male trenutke u životu uveličava naše vino. I to je jedan poseban osjećaj koji nadahnjuje i koji te potiče da stvaraš dalje, da se trudiš.
Vino je, kako se kaže, ono Božji dar, jel, Božje piće, tako da ja se tu isto osjećam božanstveno kad ga pijem, tako da za mene je to Božja tekućina i jako ga volim dijeliti sa prijateljima i sa drugim ljudima na sajmovima, dok neko dođe, proba, vidite mu odmah na faci kako je ono oduševljen, to u meni ono budi nekakav dodatan osjećaj koji me dalje vodi da još više se aktiviram i probam još napraviti nešto bolje. Istra nam stvarno ispunjava, dobro se osjećamo i da još ta priča naša traje neke naredne godine dok i mi ne uđemo u nekakve godine pa da možemo to prepustiti nekome dalje. Najljepša stvar u cijeloj ovoj priči je da smo došli u ovako jednu lijepu sredinu. Istra je prekrasna, ljudi su ovdje jako vrijedni, jako su srdačni i ovdje se osjećamo jako dobrodošlo. Znači, kolege vinari su nas lijepo prihvatili, upoznali smo puno dobrih ljudi i osjećamo se ovdje kao kod kuće. Uživamo u ovom životu u Istri i grad nam zapravo uopće ne nedostaje.